gdje pozdrav, ja sam Matt Field. Danas sadim drvo crvenog javora u vrtu britanske rezidencije, kako bi obilježili 30 godina od početka uspostavljanja diplomatskih odnosa Ujedinjenog kraljevstva i Bosne i Hercegovine. Svake godine, ovo je kako radostan, tako i tužan trenutak. Prisjećamo se ne samo snage i dubine naših odnosa, nego i bolnog rođenja BiH i godišnjice početka opsade Sarajeva. Ujedinjeno kraljevstvo ostaje predano radu sa svim zajednicima u BiH, a posebno sa mladima i aktivistima, kako bi izgradili prosperitetnu, uspješnu zemlju, okrenutu ka naprijed. Sretno i uspješno nam i narednih 30.